Idemo na roštilj sa bingom. Za kupljenu gajbu ili paket Laško limenki dobijete 1 kilogram ćevapa gratis. Drveni briket Flamenko 2,95, roštilj vikend 6,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Dobro večer gledaocima Fejsa i slušaocima radija Otvorena mreža. Generalna najava ide iz Sarajevskog studija prije uključenja u studio u St. Louisu. Na početku vijeste dana, hapšenje generala Atifa Dudakovića. Naime, pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu uhapsili su jutros bivšeg generala Armije Republike Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića, bivšeg komandanta 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine i 12 pripadnika 5. korpusa Armije. General Dudaković uhapšen je jutros u Bihaću zbog sumnje u počinjenje ratnih zločina. U toku CD-a čut ćete i reakcije na jednom mjestu zvaničnika u Bosni i Hercegovini, ali i građana. U Centralnom dnevniku očekujemo i gosta uživo ovdje u Sarajevskom studiju koji će nam reći nešto više detalja o predmetu Dudaković i drugi. A u nastavku ćemo do Amerike. Generalnu najavu će preuzeti Senad. Senade, dobar dan. Dobar dan, poštovani gledalci Fejsa i slušalci radija Otvorena mreža. Ovo je 4. CD iz Amerike, prvi iz St. Louisa, najvećeg, tako možemo da kažemo, glavnog grada Bosne i Hercegovine, Bosanaca i Hercegovaca u Americi. Između 50 i 70.000 ljudi, a u toku emisije utvrdit ćemo valjda tačno koliko naši ljudi ovdje živi. Dakle, najveći grad Bosanaca i Hercegovaca, najveća koncentracija na jednom mjestu. Javljamo se sa vrha. Najveće zgrade u St. Louisu i u državi Missouri ili na engleskom Missouri. Dakle, ona se zove One Metropolitan Building. A ovdje smo u ovom velikom studiju koji je od nekoliko stotina kvadrata, u stvari u velikom salonu, zahvaljujući advokatskom uredu najpoznatijim u St. Louisu i u državi Missouri, jednom od najpoznatijih u Americi, naravno, Brown and Crouppen. Hvala im za ustupljeni prostor i za veliku pomoć u realizaciji ovog megaprojekta. Da vas upoznam malo. Sve što znate o Americi počinje upravo odavde. Svi naši filmovi o divljem zapadu, o osvajanju, o zlatnoj groznici, o ekspedicijama, ono indijanci i kauboji, počinje upravo odavde. Vidite taj luk, on se zove na engleskom arch, ovako tanko izgleda, ali je na neki način lift, može se ući u njega i ovih dana ćete vidjeti kakva je unutrašnjost i kakav je gore sami vrh i kakav je pogled od ozgo. Šta on u stvari simbolizira? On simbolizira vrata zapada. Znači, odavde počinje taj čuveni divlji zapad kojeg znamo iz tako omiljenih velikih kaubojskih filmova. A ova rijeka, znate tu rijeku, je rijeka Mississippi. Da li znate Mississippi, šta kod nas u dječjim igrama znači Mississippi? M-A-S-S-A-S-S-A-P-P-A. Pa to je spelovanje rijeke Mississippi. Dakle, kada smo bili djeca, uglavnom djevojčice su to tako igrale sa E-M-A-S-S-A-S-S-A-P-P-A. U stvari, spelovanje rijeke Mississippi. Predivna, prekrasna rijeka Mississippi. Onako, meni vrlo, vrlo opasno izgleda. Ovo je država Missouri. Ovo je rijeka Mississippi, a preko nje je druga država, Illinois. U toj državi je rođen naš prvi gost. Ja ga pozivam da mi se pridruži u kadru. Patrick, dođi. Dakle, to je bosanski Amerikanac, američki Bosanac. Upoznaćete ga u emisiji Face to Face. Kako si, prijatelj? Dobro, hvala. Kako zdravlje? U redu, hvala. Kojim ti jezikom govoriš, bosanskim ili hrvatskim? Bosanski ja govorim, ali kod nas moja žena je pola Hrvata, majka iz Splita, otac je bio Amerikanac. I ja kažem da ja govorim uvijek bosanski i oni kažu da hrvatski. Hrvatski govori. Mi smo kao mali bivša Jugoslavija kod nas. Ima li tu problema kada živiš? Ne, ma ne. Ja sam Bosanac i mi za svi sve je u redu. Ali tu je i punica. Moja punica živi gore. Iznad. Uvijek punice žive gore iznad. Da, tako je. Ja mislim bit će neki šala, ali između nama sve je u redu i ja kažem kao šala da mi imamo prava zadruga jer mi smo skupa, živimo. I naša kćerka, ona govori engleski i bosanski i ujutro ja pitam ja ću biti na vaša programa danas. Da li bolje ako ja govorim bosanski ili engleski? Ona je rekla, tata, bolje ti znaš engleski, moraš, ali ja ću probati. Idemo da pričamo bosanski. Hvala. Veliko ti hvala na tome. Ajmo da objasnimo. Dakle, ti si iz ove države ovamo, preko puta. Da. Illinois. Yes. Znaš kako se to kaže na bosanskom jeziku? Šta? Oni koji su rođeni preko rijeke. Aha. Priječani. Da. Kao preko rijeke. Pa kažu onako malo ono, čak i podcjenjivački, ma pusti, oni su tamo priječani i tako dalje. Koliko dugo živiš ovdje u St. Louisu? Ja sam živio ovdje skoro 30 godina. 30 godina? Da. Hoćeš nam objasniti državu Illinois u kojoj si rođen? Ja mogu vidjeti moj hometown. Zavičaj. Da. Šta je razlika između Illinois i Mizurija? I čiji je Mississippi u stvari? Vi znate već da ima dosta Bosanci u Šikago i moj prijatelj živi tamo, Saša Hemon. I on je rekao da ja sam najbolje Bosanac koji on zna i ja slušam kao kompliment kad on je rekao to. Aleksandar Hemon je rekao za Patricka McCartija da je najveći Bosanac kojeg on zna. Tako je. Pa mogu te reći da se slažemo nas dvojica u tome. Arch, treba li ga objašnjavati? Jer sam dovoljno rekao da su to vrata zapada. Da. I može kad u najgore ima prostori i možeš gledati sve grad ovdje. Bio sam 2 puta unutra. Nemam taj osjećaj klaustrofobije. Jedino sam taj osjećaj imao baš ovdje unutra u Arču. Hvala ti, Petak. Molim. Poštovani gledalci, kao što je bilo najavljeno, večerašnja emisija je trebalo da ide iz Des Moines, jednog grada na sjeveru Amerike. Međutim, došlo je do nekih problema. Kratko objašnjenje. Sve ovo što radimo iz Amerike i prije dolaska ovdje, znali smo to, bila je nemoguća misija. Međutim, svaka misija je moguća u realizaciji Face-a kada je sve u našim rukama, kada držimo kontrolu. Da vam objasnimo kako to ide. Samo 2 čovjeka iz Sarajeva su ovdje, ja i snimatelj Elmir Mulić. Pokaži kamerom, ali da si tu ono, kao yes, tako. Tu je naša tehnička ekipa koja je sastavljena od Amerikanaca, od Bosanaca i od Srbijanaca. To je jedna velika, a to ćete vidjeti u sutrašnjem dnevniku, da tako kažem, na bosanskom skalamerija tehnička, ali prefinjene opreme. I mi to kamionima, avionima, kargom, na svakojaki način moramo da transportujemo iz grada u grad. U svakom od tih gradova imamo domaćina, nazovemo ga tako lokalnog organizatora i producenta, a kompletan producentski posao u Americi rade 3 čovjeka odavde, naši Bosanci i jedan stranac i 4 čovjeka, 4 producenta iz Sarajeva. Bez ikakvih problema, iako je to nemoguća misija, iako je to nevjerovatno naporno, ali pogledajte, još smo na nogama, sve teče perfektno. Naprimjer, znamo čak 2 mjeseca prije realizacije CD-a iz Sijetla, tačnu satnicu šta ćemo raditi koji dan u Sijetlu, kada snimamo, koje goste, ko su oni, njihove biografske podatke i tako dalje. To je Irfan Mirza tako organizirao, njega samo kao primjer navodim, a u stvari je u svakom gradu upravo tako organizovano. Toliko organizovano da imamo, vjerujte nam, naveče najviše 6 sati, ne za spavanje, već za odmor sa spavanjem. Problem u Des Moinesu je vrlo jednostavan. Dakle, sa punim povjerenjem smo ljudima u tom gradu dali organizaciju CD iz tog grada I od čitave organizacije, od svega ovoga što sam napomenuo, a to nije ni pola, oni su uspjeli da samo organizuju neku salu dvoranu i kazali, e pa dođite. Dakle, neka ekipa od 15 ljudi sa svim avionima, kamionima i tehnikom, samo da dođe. Nisu nam osigurali ni jednog gosta, nisu nam dali ni jednu temu, nisu kontaktirali ni jednog Amerikanca koji mogao da bude gost, nisu nam dali primjer ni jednog mladog, uspješnog, sposobnog, školovanog, pismenog čovjeka, Bosanca i Hercegovca s kojim bismo razgovarali u Des Moinesu. Nažalost, zbog svega toga morali smo da odložimo emitovanje CD-a iz Des Moinesa, ali da smo znali na vrijeme šta će se desiti, onda smo mogli da snimimo CD-ove vanredne u Houstonu, gdje je sve fenomenalno organizovano, ali nije bilo planirano. U Hamiltonu, u Kanadi, gdje ćemo se potruditi da ipak to uradimo i pored ovolikog napora. Imamo pozive iz Kalifornije, iz Floride, iz bezbroj mjesta u Americi gdje žive naši Bosanci i Hercegovci, građani naše zemlje. I žao mi je što to nismo uspjeli da realizujemo, da smo znali da će Des Moines, tako da kažemo, biti odložen, to bismo sigurno uradili. Za kraj, šta je priča o Des Moinesu i organizaciji? To vam je tako kada u životu date posao, date odgovornost i kada vjerujete amaterima. I mi duboko vjerujemo da je to u Des Moinesu propalo zato što su to na sebe organizaciju preuzeli najobičniji amateri. Mada nam prijatelji iz Des Moinesa javljaju, a tamo ih zaista imamo dosta, da je ipak tu politika uplela prste. Tamo, još gore nego li u Bosni, postoji nekoliko džamata, postoji nekoliko bosanskih zajednica, postoji ideološki razjedinjenih Bosanaca i Hercegovaca. Neki su Avlićevci, neki su Bosanci, neki Hercegovci, neki zavičajno. Mada ja znam, jer sam bio u Des Moinesu, da je to ipak moguće sastaviti. Zašto? Jer sam to već jednom uradio na promociji moje knjige u Des Moinesu i to je bilo prvi, ja mislim, jedini put da smo ih skupili sve na jedno mjesto. I zaista mi je žao što je to tako ispalo u Des Moinesu, ali za kraj, zbog toga što je velika zainteresovanost u Americi, mi ćemo ovu turneju nastaviti kako smo planirali, naravno, bez ikakvog prekida, bez ikakvih problema do 13. maja, ali ćemo se na jesen vratiti ovdje u Ameriku i prvi dnevnik koji budemo realizovali iz Amerike bit će upravo iz Des Moinesa, ali sa pravim profesionalcima, a biti profesionalac u bosanskom smislu je samo voljeti svoju zemlju i sa entuzijazmom učestvovati u organizaciji ovakve emisije, ovakvog poduhvata koji nikada niko nije napravio. Dakle, na jesen, nova turneja, Amerika, Des Moines, prvi na listi i sa profesionalcima. Savjet, ne sa amaterima. Zbog čega? Zato što politika kada hoće da vam pokvari situaciju, kako to uradi, kako realizuje to kvarenje, preko amatera naravno. Face to face za par minutica, Amra preuzmi vođeni program iz Sarajeva. Hvala Senade još jednom, hvala na objašnjenju svakako za sve naše gledalce i slušalce koji su večeras očekivali najavljeni CD iz Des Moinesa. Još jednom dobro večer gledalcima Fejsa i slušalcima radija Otvorena mreža. Buran dan u Bosni i Hercegovini danas. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu uhapsili su danas bivšeg generala Armije Republike Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića i još 12 osoba osumnjičenih za ratni zločin i zločin protiv čovječnosti. Čut ćete reakcije na njegovo hapšenje u Centralnom dnevniku. Očekujemo i gosta uživo koji zna više detalja o predmetu Dudaković i drugi. Ekskluzivno za Fejs o budućnosti Bosne i Hercegovine, odnosima Turske i Evropske unije, odnosima Turske i Rusije i njihovom uticaju na Balkanu govori Mehmet Šimšek, zamjenik premijera Turske. Agent Kugla o ulozi Amera, Rusa i Turaka u Bosni i Hercegovini. Prije toga rezultati centralnog pitanja. Prošle sedmice smo vas pitali ko će nas spasiti. Konačni rezultati glase ovako. Amerika 18%, Evropa 1%, nacionalne stranke 1%, građanska opcija 65%, nema nam spasa 15%. U nastavku slijede nova pitanja za vas. U rubrici Halo Centralni komentarišite šta god hoćete. Pozovite 033 978 902 i ostavite vaš komentar. U centralnom pitanju vas pitamo, hoće li međunarodna zajednica promijeniti izborni zakon? Da 096240100, ne 096240101. Glasati možete do petka 4. maja do 17 sati. Dobro večer, poštovani gledalci Fejsa i slušalci radija Otvorena mreža. Konačno lijep dan, naš prvi lijepi dan u Americi. 6 sati je razlike između St. Louisa i Sarajeva i upravo vidite panoramu ovog prelijepog grada, grada u kojem živi najveći broj Bosanaca i Hercegovaca. To je bila zapadna strana našeg studija, ogromnog velikog, ovo je istočna strana. Tu je arč, dakle vrata zapada, kada su osvajali ovaj nepoznati dio Amerike, ti prvi Amerikanci u vrijeme predsjednika Jeffersona, čini mi se, to su bila vrata zapada. Odavde je preko rijeke Mississippi sve bilo nepoznato i to je taj divlji zapad o kojem mi tako mnogo znamo i evo nas upravo tu. Međutim, u St. Louisu naš prvi gost, ja bih rekao na neki način i domaćin, nije Bosanac po rođenju, ali jeste Bosanac po uvjerenju našeg prijatelja Patrick McCarty. Sam tako to bosanski tačno izgovorio. Tako je. Kako si, Patrick? Jesi dobro? Dobro, hvala. Ti si u Bosnu došao prvi put u ratu. Koje godine i zašto? Da, u 1994. I bio sam ja u Sarajevo i drugi gradovi između Split i Sarajevo, Konjić, Jablanica, Mostar i tako dalje. I kad smo bili, mi smo išli kroz tunel koji je bio ispod aerodrom i prvi puta ja sam vidio Sarajevo. Ja znam da to je lijep grad, ali strašna situacija, vreme rata i kod nas izbeglica iz Bosne su došli ovdje i nadam se da ja mogu učiniti nešto. Ne znam zašto, ali vlast, naš vlast ne čini dosta, ne čini minimalno. I ja sam mislio da možda neko ovdje kao ja i drugi prijatelji, da mi možemo činiti nešto. I ja sam pitao neki, ako ja mogu činiti, ja mogu doći u Sarajevo. I ja sam rekao da da. I ja sam vidio situaciju tamo i kad se vratim, ja probajem da čini nešto za izbjeglici i studenti. U naš univerzitetu mi smo sponsorirali studentica koji je iz Travnika, koji je studirala u Sarajevo. To je prvo što si uradio. Ona se zove Vildana, je li tako? Tako je. I prvo što ste uradili je bilo da nju stipendirate. Je li ona prva Bosanka koja je u St. Louisu? Da, u St. Louis University. Biće već oko 30 izbjeglici koji su došli u logori. I oni su bili iz Prijedor, neki prvi u St. Louisu. Ali u našem univerzitetu ja sam pitao ako mi možemo činiti, ako mi možemo dajte stipendija za Vildana i onda više Bosanci dolazi ovdje. I ja radim sad sa Bosancima za više 20 godina. Da, 24 godine. Dakle, prvi potez je u stvari bio ono što u stvari i treba da ima puni pravi smisao. Školovanje, edukacija. Zašto dolaziti u Ameriku, u drugi svijet, toliki rizik nakon i takve tragedije u ratu i sada u miru, a ako čovjek ne promijeni život nabolje, a nabolje može samo kroz školu, naravno. Vildana je, dakle, prva školovana Bosanka ovdje. Međutim, to nije jedino što se uradio za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, humanitarna pomoć u ratu, toliki dolazci u Sarajevu i tako dalje. Već si napisao i knjigu o Bosni i Hercegovini. O čemu si napisao? O Srebrenica i šta se desilo u Srebrenici. Nakon rata, mnogi izbeglica iz istočna Bosna su dolazi ovdje i bit će nekoliko porodici koji su iz Srebrenica. I ja sam radio sa Bosancima i ja mislim da bit će važno da ima način da sjećanje šta njegov situacija i život je bio kad oni su tačno dolazi ovdje. I bit će jedna familija koja je iz Srebrenica, muškarci su nestali kad grad je pala. I mi smo pričali sa taj porodica. Šta je važno da mi znamo ovdje? I mi imamo slike i mi imamo također izložba u naša muzej ovdje, za država muzej. I David Rode, koji je bio novinar za New York Times i on je bio u Srebrenici kad grad je palo malo. David je veliki novinar. Da. Izvještava je bio vrlo aktivan. Da. Mi imamo forward na knjige. Na uvod. Da. I on je rekao da naša knjige kao prostor izgledao. Prostor da mi možemo vidjeti skroz prozor, da vidjeti novi Amerikanci, Bosanci i onda izgledao šta mi ne činim od taj situacija, genocid u Evropi. Kad mi kažemo prije da nikad bit će... Da nikada ne bude. Da. Poštovani gledalci, Patrick McCarty je autor knjige o kojoj je govorio, naš kolega David je napisao uvod i rekao da je njegova knjiga u stvari prozor u sve te događaje. Inače, Patrick radi na St. Louis univerzitetu, najbolje poznaje bosansku zajednicu, školuje naše mlade ljude, govori naš jezik. Da, Bosanac je, malo je reći da je prijatelj. Dakle, ko su, kakvi su Bosanci u Americi, posebno ovdje u St. Louisu, gdje je najveća koncentracija? Ja kažem kao šala da mi smo bosanski grad, bosanska mahala ovdje. Bosanska mahala. Da, tako je. I kad mi smo upoznali mayor, slej, gradonačelnik. Da. I ja sam išao kao neki Bosanci i on je rekao kad mi smo bili na vrata, drago mi je i dobro došli na bosanskom. I kad ja sam išao, on je pitao, ja znam mnogi koji je McCarty, ali niko su Bosanci i ja kažem da ja radim i Bosanci će biti naša budućnost. Budućnost ovog grada će biti Bosanci. I mi imamo, vi znate već, više 50.000 Bosanci, možda više. i populacija za St. Louis je samo 300,000. 300.000. Da, tako je. I Bosanci su glavni dio naša St. Louisova. U populaciji. Da. I ako oni će biti, ako oni imaju dobar život, mi zajedno će imati dobar život. Patrick, od prvog dana, od prve posjete Bosne i Hercegovine, pišeš, govoriš i pitaš se šta Amerika može da uradi za Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, to pitanje i danas važi. I pogotovo u ovim američko-rusko-svjetskim globalnim okvirima i odnosima. Šta Amerika treba da uradi za Bosnu i Hercegovinu? Tvoje pitanje koje je staro 24 godine. Težak pitanje, ali ja mislim da mi možemo, naša vlast treba činiti nešto jer mi pravimo taj framework za Bosna i Hercegovina i mi imamo responsibility. Ako ne radi u redu, onda mi moramo činiti nešto. Ali ja mislim da Bosancima ovdje, koji je vrlo successful u biznis, uspješni su u biznisu, idu u škole, vrijedni su, rade. Ja mislim da oni mogu činiti nešto za vaš... To je pravo pitanje. Dakle, ne čekati da administracija sama, već da Bosanci urade. Da li da uradi to na način tako što će, po znacima navoda, pritiskati američku vladu i odavde kao američki građani tražiti da američka vlada uradi nešto za Bosnu i Hercegovinu ili će Bosanci ili moraju direktno nešto uraditi za Bosnu i Hercegovinu? Mi imamo Bosancima ovdje koji čini to. Naprimjer, ima Mirsad Hadžikadžić koji će biti kandidat za predstavnik. Mi imamo mladi kao Reuf Bajrović koji je studirao ovdje. On zna kako naš sistem radi i on se vrati tamo da pravi nešto novi. I ima u Sarajevo, ja znam, dosta koji su bili kao izbjeglici u druge zemlje i onda kad oni se vratili, oni ima novi ideas, oni ima jezik, oni ima experience sa druge sistem. I ja mislim da oni mogu čini više nego mi. I Čamil Deraković je bio ovdje kao student, kao izbjeglici i on se vrati u Srebrenica. Ja mislim da bolje ako Bosanci i Hercegovaci sami, ne sami, ali sa našom support može čini više i ja mislim da možda pitanje je ako mi čini nešto koje je dobro ili nedobro. Razumijem. Dakle, Bosanci moraju sami da se brinu u svojoj domovini, naravno uz podršku američkih institucija i vlade. Ajmo sada iskreno, najiskrenije, znaš sigurno to, najotvorenije. Oni koji bi stvarno trebalo da nešto urade za državu Bosnu i Hercegovinu su bosansko-hercegovački političari, lideri i tako dalje. Šta misliš o toj politici? Pogotovo mislim na onu koja govori da je bosansko-hercegovačka, da se brine o državi, da su oni pravi Bosanci i Hercegovci, ali upitno je šta bi oni trebalo da urade? Ne znam, ali ja mislim da Bosna je samo zemlje u bivšoj Jugoslaviji koje ima svi. Hrvati ima dosta Hrvati, Srbi ima dosta Hrvati, ali Bosna i Hercegovina je zemlja za svi. I mislim da kad vreme rata, kad ja bi želio da čini nešto za Bosnu. Bosna je mjesto, ali Bosna je ideja također. Ideja. Bosna je ideja. I ideal je. Ja. I Bosna može pokazati kako svi može živjeti zajedno. Mi trebamo taj lekcija ovdje, u naša politika situacija. Mi imamo borba između Amerikanci u svaki level. Na svakom nivou. Da. To se ne vidi mnogo. Ne znamo toliko o američkom društvu, ali ima tih borbi. Ima ne baš borba na... Netrpeljivost možda. Ali ima below the surface, mi kažemo. I brinim se malo da mi ćemo ima problema kao Bosna vrema rata. Zato što je sada to ipak se ne vidi toliko, prikriveno je, ali postoje klasne razlike, nacionalne razlike, rasne razlike. To je ono što se u američkom društvu sada ipak pomalo vidi od prošlih izbora. Voliš Bosance, poštuješ Bosance, pomažeš Bosancima, tebe poštuju i vole Bosanci. I mnogo nas hvališ. Ipak ima nešto što ne valja kod nas, u nama. Šta je to što nije dobro kod Bosanaca? Ovdje. Pa i ovdje i tamo. Ne znam, ali ja mislim da bit će najbolje ako Bosanci ovdje i Bosanci tamo ima način da raditi zajedno. Ne znam kako, ali pola Bosna živi u... Van Bosne. Da. I mislim vrlo važno da ima put, ima način da mladi Bosanci, da ima experience sa život u Bosni i Hercegovini. Iskustvo. Za jezik. Ako ja mogu... Ja znam da slabo govorim bosanski jezik, ali ima mladi ovdje koji ne znaju ništa na bosanskom. I ja mislim da jezik, kultura i život, ona treba. I ako nema veza još sa Bosnom, nikad može popraviti Hoćeš reći da možda, ako nisi pravi Bosanac sa svojom kulturom i tradicijom i jezikom, teško možeš postati pravi Amerikanac. Da, ja mislim. Ja bih želio da nauči jezik, jer ja mislim sa jezikom može razumjeti kultura, istorija i tako dalje. I nadam se da... Moja punica je bila moja učiteljica i ona je bila bolje učiteljica nego ja student. Ali ako ja znam even samo malo, onda ja mislim je dobro. Bolje prepoznaj. Sa malo znanja jezika bolje prepoznaješ te ljude. Kako se zove gospođa? Moja, Jasna. Ona je profesorica na univerzitetu. Da, tako je. I ona je rođena ovdje. Ali? Jezik? Prvi jezik je bio hrvatski jezik. I onda engleski. Otac je bio Amerikanac. Majka je Bošković Nasija iz Splita. I ona je išla ovdje sa mužom prije 50 godina. Ali Nasija, moja punica, uvijek ima tradicija iz Hrvatska, iz Jugoslav život i jezik. I Jasna zna hrvatski i brat njen i naša kćerka, bolje nego ja, ona govori bosanski. Kako se zove kćerka? Mija. I ona zna bosanski? Da, bolje nego ja. A to je sjajno. A Bosanci su originalni, su oba braka bosanska. Nažalost, zaboravljaju i ne učestvuju djecu u bosanskom jeziku. Slažem se. Dakle, naučili smo lekciju, poštovani gledaoci, ovdje. To je inače problem dijaspore, ne samo ove, već i stare dijaspore, da se jezik brzo zaboravlja. Bez jezika nema identiteta, bez tog identiteta se ni novi identitet američki baš ne može tako lako dobiti. Petrik, hvala ti na svemu što si uradio za Bosnu i Hercegovinu. Molim. Veliko ti hvala na tom jeziku i na kulturi i na savjetima i na tvojoj 24-godišnjoj borbi da bude bolje ljudima, pa čak i nekim ljudima koji i ne žele da im bude bolje. Da. A ti to radiš. Veliko ti hvala. Da, hvala vam. To se vrlo jednostavno zove prijateljstvo, pravo prijateljstvo. Da. Hvala. Molim. Poštovani gledaoci, bio to Patrick McCarty, bosanac, američki bosanac ili bosanski amerikanac, CD za par minutica. Vraćamo se u studiju u Sarajevo. Amra Hajdović preuzima vođenje prije CD-a. Hvala Senade puno. Dakle, za par minutica slijedi centralni dnevnik. Mnogo zanimljivog sadržaja i jako bitnog sadržaja nas očekuje u centralnom dnevniku u nastavku. Dakle, prilozi iz Amerike, iz St. Louisa, četvrtog centralnog dnevnika koji realizujemo iz Amerike i naravno najaktuelnije vijesti, odnosno vijesti koje su obilježile današnji dan u Bosni i Hercegovini. CD za par minutica. Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobro večer, poštovani gledaoci Fejsa i slušaoci radija Otvorena mreža. Gledate četvrti CD iz Amerike, a prvi iz St. Louisa, prvi od tri iz St. Louisa, glavnog grada Bosne i Hercegovine, Bosanaca i Hercegovaca u Americi, grada u kojem je najveća koncentracija naših građana na američkom kontinentu. No, ovaj večerašnji CD i CD u subotu neće biti emisije koje su vezane isključivo za St. Louis. Inače, i u nastavku naše turneje sve će ti dnevnici biti kompilacija, kombinacija priloga, gostiju, događaja, vijesti iz čitave Amerike. Tako da večeras gledate i priloge iz Čikaga, iz Atlante, iz Harrisburga, iz nekoliko američkih država. Generalnu najavu će nastaviti Amra Halilović. Ono što ja znam odavde iz Amerike jeste da osim vijesti u večerašnjem CD-u i osim priloga iz Amerike imamo i ekskluzivni intervju sa drugim čovjekom turske vlade koji je na neki način i prvi operativac te vlade, a to je osoba koja imajte kakve informacije iz koje možemo i izvući informacije koje su veoma bitne u ovom momentu za našu državu Bosnu i Hercegovinu. Amra, kod nas je lijepo vrijeme, prvi naš lijepi američki dan. Kako je vrijeme u Sarajevu? Senade, prije svega dobro večer naravno svim slušalcima i gledaocima, pozdrav iz Sarajeva. I kod nas je uglavnom sunčano vrijeme, tek vijesti nam navuku po neko na oblačenje. Nije nam loše, ali nije nam dobro ni kao vama. Ali kako smo naučili već ovdje, kako stalno govorimo, samo nek ne puca. Eto, blago vama. Mi smo se smrznuli u Čikagu, a od Čikaga do St. Louisa nas je pratila kiša ili, bolje rečeno, gdje smo mi išli, tako smo dovlačili i navlačili kišu i evo konačno u St. Louisu divan dan. Dakle, iz Sarajeva prvo vijesti. Tako je, Senade, ali prije vijesti i ekskluzivnog razgovora koji smo ranije najavili sa drugim čovjekom turske vlade, reakcije na hapšenje bivšeg generala Atifa Dudakovića. Naime, jutro su po naredbi tužilaštva pripadnici SIPE, osim bivšeg generala Dudakovića, uhapsili još 12 osoba osumnjičenih za ratni zločin i zločin protiv čovječnosti. Reakcije su očekivane. Bile su različite. Po hapšenjima se izgleda i izborna godina poznaje. Jutrošnje hapšenje bivšeg komandanta 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Atifa Dudakovića i drugih pripadnika 5. korpusa, kao i većina sličnih događaja, podijelili su bosansko-hercegovačku javnost. Federalni lideri očekivano svojim izjavama stali su u Dudakovićevu odbranu. Jutros kad sam čuo, bio sam šokiran jer način kako se to dešava kod nas, to je neshvatljivo da policija dođe pa ga privede, izvede. Postoji papir pa dođite pa ćemo razgovarati. Ono koliko je meni dostupno, sve što je radio 5. korpus se ne radilo u sklopu one ideje odbrane Bosne i Hercegovine, posebno kad kažem u granicama avnojskim 43. Radi se o bespotrebnom ponižavanju ljudi koji su tokom višegodišnje istrage bili dostupni istražiteljima i redovno se odazivali na sve njihove pozive. Poštujući presumpciju nevinosti, vjerujemo da će general Dudaković i ostali pripadnici 5. korpusa u fer i poštenom sudskom postupku odbaciti sve optužbe koje im se stavljaju na teret. Pritvaranje onih koji su sve vrijeme bili dostupni nadležnim tijelima prerasta u zabrinjavajuću tendenciju i prepoznatljivu namjeru izjednačavanja onih koji su izvršili agresiju na nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu, te onih koji su branili goloruke civile i teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Želimo vrlo jasno poručiti da pokušaj izjednačavanja krivice u broju i obimu izvršenih zločina u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu neće uspjeti. Za državu Bosnu i Hercegovinu sramotno jednostavno da pusti da se vode postupci protiv njenih najvećih patriota. Ja sam šokiran, iznenađen sa ovom viješću, obzirom da jako dobro znamo da je general Dudaković rukovodio s 5. korpusom koji je bio potpuno izolovan od ostatka dijela teritorije Bosne i Hercegovine, da je rukovodio korpusom koji je pružao otpor dva agresora. Kad ovo vidite, dođete u situaciju, zaključite da jednostavno čovjek ne može se ni braniti kada bude napadnut. U isto vrijeme srpski predstavnici vlasti s velikim zadovoljstvom primili su ovu vijest. Pravda nikada ne može zaključiti za ratne zločince kakav je on, ali pravičnost teško je obezbediti u ovom trenutku kada znamo da su mnogi nestali, svjedoci živi, pomrli ili na drugi način nestali. Nisam neki poseban optimista što se tiče konačnog ishoda, jer znamo šta je bilo sa Naserom Orićem i kako se to namješta u Sarajevu, tako da vam kažem, nemam nikako posebno osjećanje što se toga tiče. General armije BiH, takozvane armije BiH, ratni zločinac je vršio egzekucije na 10 lokacija. Za to postoje dokazi i videomaterijali koje smo dostavili postupajućem tužiocu. Ovo krivično djelo biti kvalifikovano kao zločin protiv čovječnosti i etničko čišćenje srpskog naroda iz ove 4 opštine. Pa ja se nadam da to neće biti još jedna farsa u nizu kojih je bilo i čiji smo svjedoci tokom svih ovih godina, da će tužilaštvo, sud odraditi profesionalno i taj dio posla i da će satisfakcija onima koji to očekuju biti zadovoljena. Ne očekujem baš neki spektakl i može se lako desiti da sve ovo bude tresla se gora, rodio se miš. Ovaj čovjek zaslužuje prema svemu onome što je do sada, barem javno objavljeno, da bude presuđen za ratne zločine. Jer je evidentno i bjelodano poslije čitavog niza video snimaka koji se tiču direktno njega i njegove uloge u činjenju ratnih zločina, da ima osnova da bude gonjen i da bude presuđen. A šta o svemu misle građani Bosne i Hercegovine? Čovjek uopšte ništa nije kriv, niti je on bio ratni zločinac. A nemojte ga, brate, kako? Nemojte ga hapsiti. Kao da je dio mene tu. Eto tako jednostavno. To je veliki čovjek i to je velika nepravda njegovo hapšenje. On je bio dobar i bio za Bosnu i Hercegovinu. Trebao je davno. Ko je god kriv, plaće kad tad. A i sad nekad pravda stigne čovjeka na brzu brzinu. Neka su ga i vrijedi da ga uhapse. Joj, to je trebalo biti davno. A sad Bojim se da nije farsa. Sramota za ovu državu. Čovjek je heroj. To treba sve da se digne da ga brani. Pa jako mi je žao, mislim da je to čovjek koji je sigurno dao jak doprinos u odbrani naše zemlje. Ovi koji su branili svoju zemlju ispadoši najveći ratni zločinci, šta ja znam, mislim, to je apsurd. Inače, istragu protiv Atifa Dudakovića i još 12 uhapšenih vodi tužiteljica Vedrana Mijović, kćerka Slavke Jovičića Slavuja, ranijeg zastupnika SNSD-a u parlamentu Bosne i Hercegovine. Među uhapšenim osobama nalazi se i savjetnik trenutnog dopredsjedavajućeg Doma naroda Safeta Softića. Dok naši zvaničnici ne propuštaju ni jednu priliku za svađe, prepirke i incidente, što smo vidjeli i sinoć, u svijetu historijski pomak. Čak su i lideri Sjeverne i Južne Koreje pružili ruke jedan drugom i tako ozvaničili početak razgovora za uspostavu mira. Nakon historijskog sastanka predsjednika dviju Koreja, Kim Jong-una i Moon Jae-ina, zaključeno kako će nakon 65 godina do kraja godine biti proglašen kraj Korejskog rata. Na trgu Musala u Mostaru okupilo se 50 građana u znak podrške bivšem generalu Armije Republike Bosne i Hercegovine Atifu Dudakoviću. Predsjednik Hrvatske stranke Bosne i Hercegovine Božo Skopljaković pozvao Valentina Inska da ako ne budu usvojene izmjene izbornog zakona iskoristi svoje ovlasti i nametne ih. Potvrđena optužnica u predmetu Miodraga Vujičića, optuženog da je 1992. u mjestu Zecovi u općini Prijedor nad civilima bošnjačke nacionalnosti vršio progon, ubistva te druga nečovječna djela. MUP Srednjobosanskog kantona uhapsio nekoliko osoba zbog zloupotrebe opojnih droga, drogu krili u frižideru i žvakama. Policija u Zvorniku privela osobu inicijala RĐ 97. godište iz Zvornika zbog postojanja osnova sumnje da je razbila prozor na Zvorničkoj džamiji. Za kolektivnu dženazu u Potočarima 11. jula do sada spremni posmrtni ostaci 25 osoba. Među njima se nalaze i dva 16-godišnja dječaka. Bugarska ministrica Ekaterina Zaharijeva kazala kako je vrijeme za pokretanje razgovora o aktivaciji mapa za Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju i Gruziju. Penzionisani američki general Wesley Clark istakao kako je Rusija, Balkan i Istok Evrope uvijek smatrala svojim i kako to sada žele vratiti, te se stoga Sjedinjene države moraju više angažovati kako bi pojačale svoju poziciju na Balkanu. Nakon odluke vlade Srbije o proglašenju ministra odbrane Hrvatske Damira Krstičevića nepoželjnom osobom, Marija Pejčinović-Burić, hrvatska ministrica vanjskih i evropskih poslova, istakla kako je srbijanski ministar odbrane Aleksandar Vulin u pitanje doveo suverenitet Hrvatske. Hašim Tači, predsjednik Kosova, povodom Nacionalnog dana nestalih osoba, izjavio kako srbijanske vlasti trebaju odgovoriti i dati podatke o 1650 osoba koje se smatraju nestalim. Muškarac na sjeveru Kine nožem ubio najmanje 7 učenika. Budućnost Bosne i Hercegovine je isključivo u NATO-u i Evropskoj uniji, smatra Mehmet Šimšek, zamjenik premijera Republike Turske. Na osnovu čega Rusija i Turska temelje dobre odnose? Na koji način Turska pomaže Evropskoj uniji? A šta Evropska unija znači Turskoj? I gdje je naša zemlja u svemu tome? U ekskluzivnom razgovoru za Face objašnjava drugi čovjek turske vlade, zamjenik premijera Mehmet Šimšek. Snažno podržavamo evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine, jer bi to vašu zemlju učinilo veoma atraktivnom kao investicijskom destinacijom. Članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u osiguralo bi dugoročnu sigurnost koja bi predstavljala ključ stabilnosti, mira i prosperiteta. Turska je oduvijek bila jaka podrška Bosne i Hercegovine i tako će i ostati. Turska je također aktivna i u Briselu kako bi Bosna i Hercegovina aktivirala MAP za NATO. Jasno je da će to pomoći u stvaranju dugoročno sigurnijeg okruženja. Kada na to dodamo i kandidatski status za Evropsku uniju, vaš progres će biti mnogo veći, a time ćete poboljšati investicijsku klimu, pa ćete vidjeti mnoge investitore iz cijelog svijeta, uključujući i naše iz Turske, koji će Bosnu i Hercegovinu smatrati proizvodnom bazom, a koja će pomoći omladini da vrate nade u ostvarivanje svojih snova u svojoj zemlji. Ohrabrujemo turske kompanije da ulažu u Bosnu i Hercegovinu zato što je uspjeh Bosne i Hercegovine veoma važan za nas. Uspjeh zahtjeva snažne ekonomske temelje, a što ste snažniji u ekonomiji, to je veća vjerovatnoća da ćete uspjeti negdje drugo. Naš odnos s Rusijom nije alternativa našim drugim odnosima. Rusija je prije svega naš susjed, a sa svojim susjedima ili rasteš ili toneš. Pogledajte Siriju. Sirija je u haosu, a istovremeno je na Turskoj veliki teret. Tako da je prirodno da Turska ima dobre odnose s Rusijom, ali Evropska unija je posebna. Ona je naš najveći trgovinski partner i naš izvor inspiracije za izgradnju jače ekonomije, jače zemlje, bolje vladavine prava i poboljšanja demokratije. To su zajednički interesi i ciljevi Evrope i Turske. Turska ostaje dijelom Evrope, niko to ne može zaustaviti. Ne mogu zamisliti Evropu bez Turske zbog nekoliko stvari. Ekonomija Evrope treba Tursku jer se Turska kontinuirano razvija. Ne mogu se voditi razgovore između istoka i zapada bez Turske, a borba sa ekstremizmom, terorizmom i izbjeglicama nezamisliva je bez Turske. Evropa propagira sigurnost, ali te sigurnosti ne bi bilo bez Turske. Znači, Evropa treba Tursku i Turska treba Evropu. Koji je taj recept da ga mi mogli preuzeti, prepisati na neki način i na Bosnu i Hercegovinu kako bismo mi postigli takve uspjehe? Jedini magični trik za uspjeh jesu reforme. Reforme i reforme. Ako imate političku stabilnost i radite na reformama, možete dobiti dobre rezultate. Na primjer, u periodu od 1950. godine do 2002. direktne investicije u Tursku iznosile su 50 milijardi dolara, a za period od 2002. do 2017. godine uloženo je 193 milijarde dolara. No to se nije moglo bez rigoroznih reformi koje su i vašoj zemlji neophodne da bi bila tako uspješna. Turska je danas zemlja koja je primila najveći broj izbjeglica. To je veoma važan podatak. Imali smo dogovor sa Evropom pa smo zaustavili priliv izbjeglica u Evropu. A istovremeno smo svim tim izbjeglicama obećali da ćemo učiniti sve kako bismo im osigurali sve što im je potrebno za život. Izbjeglice u Turskoj imaju besplatno obrazovanje i zdravstvenu zaštitu, na koje je Turska potrošila oko 35 milijardi dolara. Sve to radimo iz jednostavnog, humanog razloga. Ti ljudi nemaju izbora. Bore se za svoje živote i mi im zbog toga što smo ljudi ne možemo zatvoriti vrata. Moramo im pomoći. Mi smo jaka i stabilna zemlja pa sami možemo tim problemom upravljati, ali svaki vid pomoći nam je dobrodošao. Za Bosnu i Hercegovinu bi problem migranata bio ogroman teret. Ako bi se broj izbjeglica povećao, Bosna i Hercegovina bi to teško izdržala. Stoga Evropa mora pomoći. Briga o migrantima je najveća i najvrijednija investicija za globalni mir. Ako više od 900.000 sirijske djece ne bi imalo obrazovanje, bili bi podložni ekstremizmu, a onda bismo svi bili u opasnosti. Turska zasigurno ulaže najveću investiciju ikada u svjetski mir. A i večeras spajamo dijasporu i domovinu. U nastavku ćete vidjeti pozitivne priče o Bosancima i Hercegovcima koji žive u Americi. Naravno, nikome od njih nije bilo lako kada su ukročili na američko tlo, ali vidjet ćete pozitivne priče kako uz malo truda, puno upornosti možete ostvariti američki san. Senad je razgovarao sa Bosancima i Hercegovcima u St. Louisu, u Atlanti i još nekim gradovima u Americi. On naravno zna više detalja, tako da će vam on i najaviti ovu priču iz Amerike. Senade, preuzmi. U ovom dijelu CD-a iz St. Louisa, poštovani gledalci i slušalci, govorit ćemo, bila nam je nakana da govorimo o biznisu, međutim svaka ta priča Bosanaca u Americi se pretvori u neko doba iz biznisa u emociju ili počnemo u biznisu, a u suštini je jedna nevjerovatna emocija, to ćete upravo vidjeti. Dakle, Šta je američki biznis? Odakle je počeo? Počeo je upravo od Arča, od ovog luka, od istoka prema zapadu. To su bila vrata zapada i sav američki san. Svi snovi su ostvareni upravo iz ovog pravca prema ovamo. Zlatna groznica, rudnici, nevjerovatno, neviđeno bogatstvo. Prve ekspedicije koje su krenule prema zapadu izvijestile su predsjednika Jeffersona da su vidjele neviđeno bogatstvo. Nećete vjerovati, u tim prvim ekspedicijama koje su išle uzvodno uz Mississippi, tim prvim Amerikancima, u tim prvim istraživanjima i ekspedicijama najviše su pomagali Indijanci. Dakle, ti ljudi prvi nisu znali ni za biznis, ni za bogatstvo, nisu još čuli da tamo postoji Kalifornija, još nisu čuli da je dole južno Florida, nisu znali gdje je okean i sva ta drama je počela ovdje. Dakle, šta je rješenje za biznis? Istraživati, raditi i biti uporan. Počinemo sa porodicom Mustić. Otac se zove Bekir, sinovi se zovu Džemaludin i Kenan. Oni su inače iz Bosanskog Novog. I zbog čega su nama zanimljivi? Zanimljivi su zato što uvoze bosansko-hercegovačke proizvode, znači iz naše zemlje, ali i iz regiona, ali najviše iz naše zemlje, i u svojim trgovinama i u distributivnoj mreži to prodaju po cijeloj Americi. Kažem još jednom, počeli smo tu priču kao poslovnu priču, kako se može napraviti biznis, kako se zarađuje, da li je patriotizam i to uvoziti iz Bosne i Hercegovine i iz regiona, ne praviti razlike između Srbije, Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Kosova i Makedonije. Međutim, svaka ta bosanska priča ima nevjerovatnu emociju. Ovakvu sumnjam da ste vidjeli. Sada ćemo pokazati najveću bosansko-hercegovačku kompaniju u Americi koja najviše uvozi iz Bosne i Hercegovine bosansko-hercegovačke proizvode. Dakle, jedan trgovački patriotizam, tako da kažem, imaju. Malo prodaju i imaju vele prodaju. Ne zna se šta je veće, malo ili veliko prodaje. Bez ikakvog pardona, porodica Mustić u sred Amerike u prvi plan, dakle, čim se uđe na vrata, postavlja sve bosansko-bosanske proizvode, bosansku kahu, bosanski lokum, brezle, brašno, sve je, dakle, bosansko. A onda, bez ikakvog pardona, iako tu u sred Amerike, pogledajte to, fan, shop, reprezentacije Bosne i Hercegovine, sve je bosansko-hercegovačko. Inače, porodica Mustić iz Bosanskog Novog. Znači da ti kupim trenerku. Znači ovu. Ne možeš živjeti ni preživjeti u Americi bez bureka i ćevapa. Evo ti, pravo s vrata. I bureci. To bureka više nego u Sarajevu. Ćevapa. Još svašta ima tamo nešto. I stomak ima svoju nostalgiju. Punjene paprike, bosanske, ravničke. Ovo se zove isticanje patriotizma. Dakle, zastave, Džeko, zastave, Hajrović, isto Hajrović, Bičakčić, Pjanić, Džeko. Patriotizam. Ovo su fotografije od prije 30 godina iz Bosanskog Novog. Ovo je ovdje Kenan, a ovo je Džemil, dva brata. A ovo je otac Bekir, Gugo, Mustić. A ovo je Džemil, prije 30 godina u trgovini u Bosanskom Novom. 30 godina poslije su tu, a ovo Gugo. Ti si svjetski trgovac. Ma ne. tako, familijarna tradicija, to je to. Znaš šta sam ja čuo o tebi? I sad ćemo to da pokažemo. Čim Gugi pomeneš Bosnu, on počne da plače, znao sam. Dođi, ženo. Keno, je li toliko emotivan? Pa jeste ona, kad se spomeni Bosna, on to... A kako će napravu ovako? Pa eto, puno rada familija, cijela... Brat Džemelu, mi smo... Cijela familija radi... A on je na babu, i on plače. Pa dobro. Pa što plače? Što? Postigli ste uspjeh, postigli ste sve. Najveći su uvoznici iz Bosne i Hercegovine, bosanskih proizvoda, pa tako pomažete našu državu. To je patriotizam. Smeta da je Amerikancima ovoliko Bosne koja visi, koja je u zraku, koja je na policama? Naprotiv, ne. Ne, mi ovdje stvarno imamo super kupce, imamo super odaziv svih naših ljudi. Mi smo jedna velika radnička samo familija. Oko 70% ljudi, logični Amerikanaca, su ovdje kupci, 30% naši normalni. 60-40%, jeste. Ali svi oni vole naše proizvode. Ali imate sve ove zastave, vidite gore, to su naše mušterije, iz cijele centralne i istočne Evrope. Imamo te ljudi što su ovdje već druga, treća generacija i čak poslije Drugog svjetskog rata, Njemaca, Poljaka, Rusa, iz naše bivše Juge. Pitali su Amerikanci. Pa pitaju, dođu. Zna se to sve. To se sve zna, ovdje se sve zna. Prije 20 godina mi kad smo ovdje došli, ovdje uopšte nije bilo populacije Evropljana. Mi smo bili prvi koji smo probili led, otac se bavio sa ovim i prije u Bosni, tako da nije bilo nikakvih problema da se ponovo aklimatiziramo ovdje. Nakon 3 mjeseca ovo Merce. Što su njih dvojica toliko emotivni? Pa dobro, one su, ja sam malo mlađa generacija, ja sam bio 6 godina kad sam izašao iz Bosne, one su malo stariji, njih više to vuče, više emocija, ali šta ćeš? Ali ništa. Gdje mi je Gugo? Doću o vama. A dođi, ba, ne bio. A pogledaj, treba da si ponosan. Pomažeš državu, pomažeš proizvodnju u Bosni i Hercegovini. Imaš sinove, imaš... unuke, imaš sve. Pa dobro, zadovoljno su, sretno sam da nam je Bosna bolja. Biće bolja, pa bolje, pa ti je popravljaš. Ako Bog da. Pa ja. Dođu mi da ja zaplačem. Nivec, dođi ovam. To je snaha. Ništa, one bi bilo da nije Herka u familiji, jel? Tako je. Odakle? Iz Mostara. Koja je djevojačka? Bojčić. Bojčić. A ono je Din. Dođi Din. A to je Din, da. Dođi Din. Dođi ovamo. Nemoj se stiditi. Koliko imaš godina? Koliko imaš godina? Ajde na englesku. 7. To je 7. Eto, imaš li curu? Ne. E. Poslije ovoga idemo ja i ti na kurs bosanskog jezika, znaš. Ponesem jedan štab i sve što ne budeš znao na bosanskom dobiješ po rukama. Jesi me shvatio? Čitav CD mogu da snimim u granapu. Mersiha. Isto iz Novog, je li tako? Da, jesi, tačno. Sama došla ovdje. Sama došla ovdje. Sam cijeta. Baš, u potpunosti. Bez igdje i koga. Bez ikoga, da. I onda završiš 2 fakulteta. Da. Koja? Prvo sam završila... biologiju na Armiji Univerzitetu, a onda magistarski iz javnog zdravstva. Što si doktorica? Pa nisam još. Možda za koju godinu. A što sada po struci? Po struci ja radim na kliničkim istraživanjima u Atlanti, u Armiji Univerzitetu. Šta istražuješ? Karcinome, većinom, na urologiji. Džemaludin Mustić je imao 13 godina kada su ga sa porodicom otjerali iz Bosanskog Novoga. I šta je dječak izbjeglica napravio u Americi? Ovdje ima više od 4000 kvadrata skladišta i u njemu većinom bosanski proizvodi. Evo je, od džezve, pa tamo do brašna, pa do svega onoga što Bosna i Hercegovina proizvodi. I on to fino, patriotski, onako ko pravi izbjeglica, u Ameriku uvozi i ne kupuju samo naši, već kupuju i Amerikanci. Mnogo lijepo kada Amerikanac na engleskom kaže džežva. Dakle, jedna nevjerovatna priča izbjeglička, jedna nevjerovatna priča o patriotizmu, jedna nevjerovatna priča o ljudima koji suštinski nisu gladni. Nekako za recept, nekako recept za biznis, što više razmišljam o njemu, bude upravo to. Čovjek koji nije gladan i to što ima, dosta mu je. Spuštaj, druže, spuštaj. Mantalo mi se malo gore. Aga. A ovamo smo upravo istovarili, a to nisam htio da snimam. Ono što je došlo iz Bosne, piše Atlanta, a došlo je iz Sarajeva. Vidite kako je to upakovano. Ovo je u stvari poziv našim privrednicima. Jedan od ciljeva ove emisije je spajanje dijaspore i matice. Evo, u poslovnom smislu. Kako? Imate ljude koje možete da se obratite, preko njih možete da uvozite, a oni ovdje mogu da prodaju. I šta dobijamo? Dobijamo BH brand, imamo BH tržište u Americi, imamo izvoz i to gdje je? U Ameriku, u najjaču, na najveće tržište. Vidiš, evo, recimo travnički kajmak. Travnički kajmak. Ovo je Džemaludin. Onaj što je plakao. Koliko je stepeni ovdje? 1 stepen, 2 stepena. Hladno, majko. Hladnjača, ovo je zamrzivač, jel? Ovo je zamrzivač. Ovdje je koliko? Pite. Ovdje je minus 20, 5 minuta umire se. Minus 20, jel? Minus 20, jel? 5 minuta, mislim, da? 5 minuta, minus 20. Džemaludine, vi ste najveći uvoznik prehrambenih proizvoda, uopšte proizvoda iz Bosne i Hercegovine u Ameriku. Ko vam je strateški glavni partner u Bosni i Hercegovini? Mi radimo sa više kuća iz Bosne i Hercegovine, ali naša alfa i omega za Bosnu i Hercegovinu je Damir i Mehmet Fazlić, kompanija Lombardija iz Brčkog. Oni su naš strateški partner, sa svim firmama iz Bosne i Hercegovine surađuju i imamo fantastičnu saradnju i veliki rast u zadnjih par godina. Znate kako su Mustići počeli biznis u Americi? 1999. godine, samo 3 mjeseca nakon što su došli u Ameriku, otvorili su svoju prvu radnicu i 2 sata prije otvaranja upadnu lopovi sa maskama na licu i opljačkaju ih. Onda dođe policija, dođu mediji, dođu novinari i to je taj tekst na naslovnoj strani glavnog lista u Atlanti. Nevjerovatno dobrodošlica u Ameriku bosanskim izbjeglicama. I ta nesreća i ta pljačka u stvari bude najbolja reklama u Americi. Gospodin Bekir ima 2 sina. Gospodin Aziz Šahović ima sina i kćer. I onda je svojoj firmi dao ime po njima. Brother and sister. Brat i sestra. I to je trebao da bude, poštovani gledalci, priča o biznisu i bit će u nekoj mjeri, ali opet emocija, opet životna drama, opet nevjerovatan početak, nevjerovatan start, pa neko ostvarenje američkog sna za ne povjerovati. Zašto? Gospodin Aziz Šahović je najveći industrijalac, Bosanac u Americi. Znači, on je vlasnik mesne industrije koja može da se nosi vrlo uspješno, se nosi sa velikim američkim korporacijama. Međutim, u čemu je specifičan? Sve mesne industrije američke su relativno usko specijalizirane na nekoliko proizvoda. A gospodin Šahović pravi proizvodi, tako da kažem, miješa, suši, miksa, pakuje čak 72 proizvoda. Sada to igra riječi. Brother and sister su njegova djeca. Zovu se Vedad i Vildana. On se zove Aziz, dakle on je fader. U toj priči naravno postoji i mader, majka, uvijek je majka glavna. Pa onda tu postoji, nećete vjerovati, i grandfather, dakle djed koji je stričukunjak, koji ima tamo sada svoju unučat. Dakle, jedna nevjerovatna priča o jednoj porodici i o jednom čovjeku, o jednom momentu koji se pojavljuje u našem kadru, u našoj priči, koji ima čak 95 godina i naravno da je ponosan na svog sina i na njegovu porodicu. Šta je za najavu najbitnije reći u svemu ovome, da je to opet životna drama i da je to drama, otkriću vam tajnu u najavi. Kada je došao ovdje, Aziz je u džepu imao $2000 i nećete vjerovatni postao je najveći bosansko-hercegovački industrijalac u Americi, ne zbog tih $2000, već zbog toga što je morao da krene ne od nule, već iz minusa. On, njegova supruga i dijete koje tada imao 14 godina su morali da čiste ulice i stanove da bi ostvarili ovo što sada imaju. Dakle, opet priča gdje je biznis u drugom planu, a životna drama, upornost, lekcija vama u Bosni i Hercegovini, svugdje u svijetu. Kako se ostvaruju snovi? Samo radom. Postoje u Americi veće mesne industrije od Brother and Sister, ali ne postoji ni jedna, nećete vjerovati, koja ima čak 72 proizvoda. To je bosansko-hercegovačka firma, naravno američka, u Americi Brother and Sister. To što znači u prijevodu brat i sestra. Međutim, ima tu svega i father, i mother, i brother, i sister, a i snaha. Kako si, Big? Dobro. Evo ga. To je gospodin father Aziz Šahović. Kako si, Aziz? Dobro se nade. Kako ste vi? Dobro nam došli. Kako si napravio sve ovo? A nisam ja drugi. Drugi, je. Majstori pravili. Majstori pravili. Kako se osjećaš to kad otac da ime firmi po bratu i po sestrinu, po čerki i po sinu? Super. A ovo je brother. To je Vedad. Kako se Vedad? Dobro, kako se Vedad? Dakle, njih dvoje su brother and sister, a ovo je father koji je dao po njima ime firmi. Je to drago? Sigurno jeste. Ona je stanila? Jeste. Snaha? Jeste. Ili na engleskom? Daughter-in-law. Daughter-in-law. Bolje izvuči, je li? Slušaj, brother and sister. Sve čuj. Sve dobro. Ko je gazdarica? Jedno je vlasnik, jedno je osnivač, jedno je to. Gospođa Safija Safa, kako ste? Dobro, kako ste vi? Slušaj, bolje vam došli. Sve čuju. Postrojeno to. Postrojeno. Jeste, sve. Veliki ste uspjeh napravili. Jesmo, hvala Bogu. I trudili smo se, radili smo. Je to američki san. Znači imati firmu sve, ali djeca moraju u školu. Da, djeca moraju u školu, moraju raditi i da bi došli do američkog sna moraju puno da rade. Da bi ostvarili i da uče, jeste, da uče. Tamo je i toplo i hladno. Ja ti ne volim hladno. Ko će sa mnom da se smrzava? Čim ja i ti? Vedo. Vedo? Može, Vedo. Ste spremni za smrzavanje? Ajmo. Amerika, evo, poštovani gledalci, Vedo, to se mora kontrolisati, je li tako? Jeste. Ovo je neki Amerikanac ovdje. To je federalna inspekcija, veterinarski, kako se zove na našem, veterinari, inspektor. I on kontroliše, to mora tako. Konstantno su u pogonu dok se radi proizvodnja. Preslačimo se. Ovo je moj. Jeste, vaš. Moramo da obučemo ovo. Sada kapice. Su kapice negdje tu? Ima. bijelokapac. U stvari bolje kad razmislim bijelokapić. Baš moram odmah u zamrzivač. Pa, tu počinje sve. Koliko je minusa? Minus 20 Celsijusa. Otvaraj. Evo. Zatvaraj. Šta je unutra? Sve sirovine što dobijamo. To je sirovina? Da. Je to pašteta? Jeste, to je pašteta. Znači, šta kažu za paštetu da je ono, pa šteta baciti, je li tako? Kao, ljudima je slika da je pašteta u stvari od ostataka mesa, je li? Nije tačno. A nije tačno? Kod nas ne. Kod nas je od čitavih kokoški. Čitava je, je li? Evo je cijela, pogledaj. Nadam se da je toplije ovam. Ja, puno toplije. Toplije, a? Florida, Jarane. U kojoj su mi državi? Mi u Havajima. Ovo su Havaji. Inače, Harrisburg je u Pensilvaniji. Ovdje pakuju. Ja, gotovo. Za sada ručno je tako. Jeste. Dolazi nova investicija, automatsko pakovanje. Jeste. Koliko je ta investicija? Ja mislim blizu $2 miliona. Je li tu Ivo? A gospodine Ivo? Kako ste mi? Dobre, dobre. Kako zdravlje? Pa, služi. Odakle ste vi? Ja sam iz Petrinje, iz Gavrilovića. U Gavrilović sam radio prije dosta dugo i pa sam došao ovdje. Hvala. Imate znanje, iskustvo? Pa, pred penzijom sam, tako da mislim da znanja ima dovoljno. Naš Ivo. Ovdje se prave suđukice? Jes, suđukice, ćevapi, pljeskavice i... uskoro i donar, ako Bog da ćemo. Je li tačno da 500 miliona maraka godišnje, dolara u Americi se donera, kako se kažu? Proda. Proda, 500 miliona dolara. Da mi Bosanaci uzmemo 10%, super je, a? Psihofizičke pripreme, ti bježi samo zbog kamere, nije mi zbog tebe. Koliko je unutra? -28. Da smo ostali, zvali bismo se Frozen Vedo i Frozen Stenat. Koliko se dnevno ovdje napravi ćevapa? Mi radimo trenutno 2 puta sedmično, otprilike oko 20 do 25 tona. Navikavamo ih? Jes, navikavamo ih da konzumiraju Amerikanci i ostale. Pravimo ih ovi, snima ćevapu. Jeste. E, sad ću da vidiš. Žao mi ti. Šta je ovo? Ovo je... Ovdje je ambalaža suha za upotrebu svakodnevnu što koristimo za proizvodnju. Vidiš šta je? Higijena. Mora da bude čisto, a? Da. Na sedmičnoj bazi isto da radimo 25 do 30 tona rizera. Malo. Samo malo. Neće ovo mnogo. Kako ide? A gore? Suho meso. Ovo je gotovo sada. I ova paleta sada ide? Ova paleta trenutno ide za Šikago. Od nekih 15.000 kvadrata mi smo pokazali 3-4 hiljade. Tako. 3, 4. Ne. Kad povučem, a? Imamo Begu. On je i efendija i vozač. Pa dobro, Bego, gdje ti voziš sve ovo? Ove proizvode? Ja. Vozimo... Brže, efendija, brže. Za New York vozimo. Kada si došao u Ameriku 1993. šta si imao i šta si radio? Ok, kad sam došao u Ameriku 1993. godine imao sam $2000 u džepu i prvu godinu dana sam grabio lišće. Čistio se. Da. Da se cura uda u tako moćnu porodicu, ono, za očekivati da živi malo je tako kao kraljica, a u stvari se radi, a tako? Da, da. Da, radi se, mnogo se radi. Da bi bili gdje jesmo, moramo puno raditi. Koliko radiš dnevno? Normalno 12 sati dnevno. 12 sati? Od koje godine radiš, Feda? Od 93. godine, kako sam došao ovdje. Koliko si imao godina? 13 i po godine. I šta si radio 13 i po godine? Sve što je otac radio sa njim. Pratio si. Mi kad smo došli, rekao vam je Aziz, ja sam radila dva posla i pored dva posla još sam čistila kuće. Sve sa mojim Azizom, s mojim Vedadom i lišće čistila. Ali sad, hvala Bogu, zadnjih 10-11 godina ja ništa ne radim. Polako, mladiću. Kako si mi? Selam alejkum. Alejkum selam. Neće više šaha da igra sam. Što neće šaha da igra? Kaže da ne može, gubi stalno. Boga ti, prođe li brzo od 95 godina? Prošlo brzo. Brzo prođe? Prođe. A do težeg života, ali ipak si doživio da vidiš uspjeh porodice. Ipak je porodica uspjela. A jesu uspjela porodica. Uspjela je porodica. Ali sam sretan sa mojim Azizom i sa Vedadom i sa Šahovićem, s njegovim unučadima i sa ovim sinom, drugim i sa njegovom djecom. Čerke imam tu. Tako imam jednu čerku, još tamo imam u Bosni. Na priče o uspješnim Bosancima i Hercegovcima u Americi vežemo priču o uspješnom Bosancu i Hercegovcu u Bosni i Hercegovini, koji je američko znanje iskoristio u svojoj domovini. Dario Novalić se prije 20 godina vratio iz Amerike i iz jedne sarajevske garaže izdao prvi broj magazina Start. Od tada pa do danas, kada je izdato 500. izdanje magazina, mnogo toga se promijenilo. A šta to i u kojoj mjeri, za govornicom CKSK objašnjava upravo Dario Novalić. Čestitke magazinu Start. Prije punih 20 godina, čudnim spletom okolnosti, baš na današnji dan, u petak 1998. godine, vratio sam se u Sarajevo nakon šestomjesečnog studija istraživačkog novinarstva i menadžmenta za medije Univerziteta Chapel Hill u Sjevernoj Karolini. Skoro 6 mjeseci kasnije, 2. oktobra te iste godine, smo u garaži u ulici Marcela Šnajdera na Koševu u Sarajevu napravili prvi broj magazina Start BiH. Danas u petak ponovo smo izdali 500. jubilarno izdanje magazina Start. Hvala svima na čestitkama, no ovaj komentar neće biti o našem jubileju. Govorit ćemo o medijima, novinarstvu, tehnologijama. Kako je bilo onda, a kako sada? Šta se promijenilo? Te daleke 1998. godine u sklopu školovanja kao oblik praktične nastave posjetio sam Univerzitet Kolumbija u Njujorku i to Centar za nove medijske tehnologije. U to vrijeme školovanje na tom prestižnom univerzitetu je bilo veoma skupo. Semestar oko $30.000 i to ako položite prijemni ispit. A ako ste dovoljno pametni i perspektivni, možete sve to preskočiti kao što je to uspjelo mom domaćinu, profesoru Johnu Pavliku, koji je bio jedan od genijalaca pa postao profesor. Tih dana se Univerzitet Kolumbija bavio, recimo, omnikamerom. Omnikamera je ono što su tada zvali slikom koja prikazuje 360 stepeni, ukrug. Onda nam je John govorio da će se za sve što se tiče novinarstva biti potreban samo jedan jedini čovjek. Kompjuter će na sebi imati kameru i mikrofon, bit će povezan sa satelitom, u sebi će sadržavati programe za montiranje snimka, moći će se odjednom izvještavati i za radio, i za televizije, i novine, i web strane. Bez obzira da li ste u sred pustinje, Takla Maklan ili na Bjelavama u Mandinoj ulici. Onda je objašnjavao da će se napraviti specijalni kompjuterski program koji će prepoznavati vijesti, praviti vijesti, birati ilustracije za njih. Program će slati direktno pretplatnicima. No, već sam ga kod omni kamere prestao slušati. Bio sam siguran da je profesor čisti genij i da bi mu bilo najbolje da piše naučno-fantastične romane. Iskoristio sam tu lijepu posjetu i napisao nekoliko zanimljivih tekstova za magazin Start. A onda sam svega par godina kasnije shvatio kako sam imao sreću da svu budućnost medija vidim prije svih ostalih, na jednom mjestu u Njujorku na Univerzitetu Kolumbija. I tehnika se razvijala i razvija se svakoga dana brzinom koju je gotovo nemoguće pratiti. Onaj novinarski supermoderni prijenosni kompjuter se danas zove smartphone i vjerovatno ga svi imamo na stolu uz nas. Ima čak i mogućnost snimanja fotografije od 360 stepeni, kao ona omnikamera. A ljudi, šta je sa nama? Novinarima, fotografima, lektorima, redaktorima, snimateljima, montažerima, da li se i mi razvijamo? Pa naravno. No svi vlasnici kompjutera i mobitela misle da mogu isto što i mi. Pa postaju blogeri, vlogeri, webmasteri, snimatelji, režiseri. Daleko od toga da se bojimo konkurencije. Bojimo se samo amatera i posljedica koje mogu izazvati. Za pravljanje jedne strane danas treba oko sat vremena ili možda malo više. Mnogo je profesionalaca, no još više prištavih mladića i djevojaka koji su umislili da su medijska sila, novinari, informatori. Klikaju, šeraju, lažu, ponekada i kradu naše vijesti. Redakcija nema potrebe. Saradnici, šta će vam? Profesionalni TV snimatelj, ma nema potrebe, samo nemoj da ti se trese slika i nemoj puno zuma i odzuma. Montaža, ma ima programa kompjuterskih za montažu koliko hoćeš. Lektor, šta je to? Obuka za mikrofon. Kako misliš obuka za mikrofon? Lažne vijesti, otkud sad lažne vijesti? Pa sve je provjerljivo. Ko ne zna ima druga Google da pita. Tehnika se znači razvila, a mi ljudi baš i ne. Ko kontroliše tačnost vijesti? Najiskrenije, za sada niko, jer uništavamo demokratiju i slobodu interneta. Slagali su vas o vakcinama. Ko? Tačno. Google, doktori, amateri koji su to prenijeli kao ekskluzivnu vijest. Rak se liječi sodom bikarbonom. Ma naravno. Pa što umire toliki svijet onda? Smršati je lako. Super dijeta ima na jednoj web stranici. I dalje vjerujemo bez provjeravanja. I dalje znamo sve. Bez potrebe da nam bilo ko i bilo šta objašnjavam. Ja sam sada u Hrvatskoj, a dok sam ovo snimao, bio sam u Bosni, Senad je u Americi, a možda i nije. Face TV je u vašoj kući i u cijelom svijetu. Novi 500. jubilarni Start Bosne i Hercegovine u cijeloj BiH. Šta ti je tehnika, drug moj? Dok gledaš mene sada, večeras, dok pričam, ja roštiljam u Hrvatskoj, recimo. Senad već odmara, a ti, dragi gledaoče, kontaš sve uživo. Pa i jest. Eno piše da je uživo. A lektor, a urednik, kako misliš? Pa mi smo građani novinari. Sada, poštovani gledalci, u kadru vidite objekat na koji su Amerikanci u St. Louisu najviše ponosni. To je stadion za bejzbol, je li tako? Cardinals se zovu šampioni iz St. Louisa, potpuno je ludilo u gradu kada oni igraju. Dakle, pošto smo sada ovih nekoliko dana i mi iz St. Louisa, pobjedili smo New York neku noć. Ne znam koliko ali smo ih pobjedili, ništa nisam shvatio, ali kada je počeo vatromet, shvatio sam da smo pobjedili. Dakle, o sportu govorimo i to bosansko-hercegovačkom u Americi pred kraj prvog CD-a iz St. Louisa, a četvrtog iz Amerike. Ta djevojčica koja je povisoka 1,92 m, a ima malo godina, se zove Selma Kulo. Zvanično je proglašena, izabrana, jeste među 100 top najboljih mladih košarkašica svojih godina u Americi. I sada nastaje jagma. Sjećate se da smo odavde iz Amerike mi preko CD-a doveli u BiH reprezentaciju Vedrada Bišljivića. Sjećate se da smo iz Luksemburga Miralema Pjanića, ona frka oko pasoša i tako dalje. I sada ćemo to da uradimo i sa Selmom Kulom. To će biti lagano jer su i oni htjeli, a i ona hoće da igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, iako ima pozive za reprezentaciju Amerike. Imaju Amerikanci dovoljno igrača, neka Selma igra za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, košarkašica je. I šta je bitno u ovoj priči? Da vam objasnimo sistem obrazovanja u Americi. Bitno je da sada nju zovu univerziteti i takmiče se, to je prava pravcata utakmica, koji će je uzeti da studira na tom univerzitetu i da igra za taj univerzitet. To je jedna velika drama, a onda je sa tih univerziteta se, ako želi, prelazi u maksimalne prave procate profesionalce u WBA, dakle što je ženska NBA liga. Dakle, curica se zove Selma Kulo. Ima ona sestru, sestra je meni poklonila patike, pati od toga da skuplja patike. I onda smo ja i Selma odigrali basket. I to na asfaltu. Iako loptu nisam uzeo u ruke možda 15. godina, osim nedavno u kaknju malo, zaigrao sam se. Od tolikog stresa, nespavanja, tolikih putovanja, samo 6 letova u posljednjih 4 dana, baš mi se igralo onako basket. I šta mislite, ko je pobjedio? Ova cura koja će najvjerojatnije na Harvard ili ovaj dečko koji je došao iz Bosne? Gdje je Selma? Jesi ti Selma? Jesi ti lijepa? Veća od mene. Ako si veća od mene, nema ništa od intervjua. Kako si djevojčica? Ćao. Jesi dobra? Jesam. Eto, moraš se sagije da me podjeliš. Ćao, Samija. Kako je tebi? Samija. Samija. Dej, koliko si povisla? 64. Šta? Ne, koliko ti to... Ništa te američke cifre, nego ove... Centimetara. Ne znam centimetara. Koliko si sad? Ne znam. Ja sam 1,90. Koliko si ti? 1,91 i 1,92. Ja tu, pa eto, eto. Eto. Gdje ti je ta soba trofejna? Imaš sobu svoju koju pokažeš, hajde. Hajmo da idemo sobu. points, 10 rebounds, and 9 blocks. 12 koševa, 10 blokada. Yeah, i to sam kad sam bila u 8. razred. A ovo je zlatne? Ja, to smo sve pobijeli kad ovo su region champions u školu. I onda je ovo kad smo imali tournament i pobijeli smo se. Što ti igraš? Što igram? Centar. Centar si, jel? Hoće biti bolje od Razije? Ne znam, neću. Zato ona je najbolja. Kako Raza igrao? Samo stoji, uzme loptu i stavi ovako ukoš. E šta je to, reci mi? Samo su rekli da su interested u mene. Tražete? Ja. Šta su univerziteti? Univerziteti, jel' tako? Tako. Karolina, jel' tako? Karolina. I ovo? Harvard. Ovo je najvažnije, Harvard. Na Harvard idemo. Da. Oni tebe traže da igraš za Harvard i dobiješ stipendiju, sve dobiješ, jel' tako? Da. Hoću da ti ja budem menadžer. Može. Ti si među 100 najboljih u Americi. Da. To je fenomenalno. Svoje generacije. Sa moje generacije. To je tako. Da. Šta misliš, na koju ćemo da studiramo? Ne znam, još. Eci, peci, pec, ti si mali žec, a ja mala pepelica. Eci, peci, pec, Harvard. Da, ali ne znam još. Imam još 2 godine da... Da odlučiš? Ja, da vidim gdje ću ići. Kad smo kupili novi kamion, onda smo poklonili tu sjekiru i to... Vatrogasna? Da, da. Ja sam vatrogasac. Kakav je to posao? Predivan. Ozbiljno? Da. Šta ti radiš? Šta ja radim? Idem u školu i radim u Nike. Idem u školu za medicinsku sestru. Aha, medicinsku? Ja. Medicinsku? Ja. Znaš da ja idem po Americi i učim djecu bosanski. Znaš kako? Kako? I šamaram, iste sekunde. I onda oni progovore. Isto sekunde progovore. Ti si policajac i vatrogasnic? Da. Kako to? Počeo sam u vatrogascima prije 16 godina. A kako si policajac? Pa, taktički medicinar za specijalne jedinice u Americi. A kada si policajac, kada si vatrogasac? Većinom sam vatrogasac kad me zovnu ti timovi da trebam ići raditi sa njima, onda sam policajac. Banana na engleskom. Black. Kako? Black. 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 Banana. Ne ide. Što ne ide? Yes! 10-5. Oooo! 11. Doesn't matter. Nije bitno. Dakle, Harvard, zatlavi kosanju. Siljafer, šta je u stvari za tebe američki san? Američki san je da moja djeca završe školu. Škola je američki san? Da, uvijek. Zašto ljudi tako daleko odu da ne bi djecu školovali? Upravo, trebaju školu. Da školu, da. U školu da idu oba dvije. To je moj nerminijin san. Zašto živi? Zašto živimo, da završi školu, da ne radi koliko mi radimo. Dakle, nećeš živjeti za Ameriku, nego za... Za Bosnu i Hercegovinu. Sigurno? Sigurno. Šta si ti? Ja sam Bosanka. Dakle, ja sam Bosanka. Idemo dalje. Šta su nama Ameri, šta Rusi, a šta Turci, a šta smo njima mi? Agent Kugla u ulozi analitičara. Dobar vam dan. Oko Bosne je vazda neka hampa, ili smo samo mi umislili da smo važni. Priča se da se oko nas lome odnosi između Amerike, Rusije i Turske. E, hajmo ovako. Amerikanci povazdano organizuju susrete ovih naših macmudana ne bili sredili taj izborni zakon. Rusi agresiju nazivaju građanskim ratom i stvaraju čvrste veze sa Republikom Srpskom. Šuška se da Erdogan sprema miting negdje kod nas. Turska napuni zajedničku arenu djecom s našim turskim zastavama i rezultata nigdje. Poslali smo Senada u Ameriku zato da sredi njihov izborni zakon. U Rusiju se svakako nismo plasirali, u Tursku naši macmudani idu na ljetovanje, a mi gledamo, kako što bi taksista rekao, svjetski biznismeni ko fol ovdje ulažu, a odlaze punih kofera. Postali smo toliko jadni i siromašni da je čak i uranijum u Hadžićima osiromašen. Zato se još uvijek radujemo sadakama koje su vrh svjetskih investicija u Bosnu i Hercegovini. Jadni mi, jadna nam majka, kakve smo jade postali. Fuj! Čuli smo iznenadnu vijest da je general Atif Dudaković uhapšen. Atif Dudaković je branio sebe i svoje krajišnike i cijelu Bosnu i Hercegovinu. Sad bi trebali pokazati se mi patrioti Bosne i Hercegovine, ne kao jedan narod, patrioti Bosne i Hercegovine, da mu dademo punu podršku da bi bilo u nedjelju Sarajevo puno. U razgovorima sa mojim komšijama i prijateljima se sve češće čuje da ukoliko, ne daj Bože, budu izabrani Dodik i Čović, naravno i Bakir, da će narod i građani još masovnije napuštati svoju zemlju pojedinačno i familijarno. Zato, građani i narode, pamet u glavu, učinimo ono što moramo, pa dosta nam je da u svemu budemo zadnji. Pred kraj smo četvrtog CD-a kojeg realizujemo iz Amerike, odnosno ovu kombinaciju Amerika-Sarajevo. Otići ćemo nakratko ponovo do St. Louisa i ovom prilikom naravno pozdraviti Senada i ekipu koja je i večeras učestvovala u realizaciji CD-a. Senade. Toliko poštovani gledalci i slušalci, toliko draga Amra iz St. Louisa, iz četvrto izdanje CD-a iz Amerike, prvo iz ovog grada. Sutra se javljamo opet iz ovog studija sa novim gostima, sa novim prilozima. Biće, ja mislim, malo lakše izdanje CD onako vikend, a u nedjelju ga date treći CD iz St. Louisa sa publikom iz drugog studija. Onako bit će to prilično intimno, bit će tu dosta gostiju, Bosanaca, Hercegovaca, dosta Amerikanaca i bit će onako više talk show, CD i emisija Face to Face. Pozdrav iz sunčanog St. Louisa svima vama u Sarajevu, Bosni i Hercegovini i u dijaspori. I još jednom svakako pozdrav za Ameriku. Pred kraj smo dakle CED-a, prije toga prvi rezultati centralnog pitanja. Centralno pitanje je glasilo hoće li međunarodna zajednica promijeniti izborni zakon da 63%, ne 37%. Sutra novi rezultati, a glasati možete do petka 4. maja do 17 sati. A u nastavku programa idemo i na treći kontinent. Nedim Sladić iz Azije prognozira kakve nas prilike, to jest neprilike vremenske naravno, očekuju u narednim danima. A onda, gdje će ko s Frenkijem i kontrom u Žičaru? Nova epizoda emisije Oko Sarajeva. Toliko u večerašnjem izdanju CD-a, prvom iz St. Louisa. Sutra novi CD, nove priče, novi gosti. St. Louis, Sarajevo. Doviđenja.